Kako ćeš sjest na kraju ili gdje? Sine, jedi i ti. Bićeš gladna. A šta kažete vi za ovu malu srpnju? Ona je jučer imala 7 godina u 10 do 6. Pre 7 godina u 10 do 6 ona je imala 915 grama. Sa nekonih 6 mjeseci. Sve, pregrnula i ostala druga. Ne, je nemalo priliku da sjećem. Sa 1020 grama godina da slušamo više na novu 15 grama. A još ću još neko od nas. Kilo šećera, ono manje od kilo šećera. Ne, to je bilo. Prijatelj. Slekar. Vaša, svaka vaša reća bilo. Vjerovali ili ne, moj prsti. Jer nije mnogo pazi. Ne bi to htio. Ne bi htio to da samo ti pomoći. Ne mogu pustiti na mir. Ali je uspjela da preživi. Ja ću tebi sjetiti, ću da jedeš, okej? Bili su jako dobri doktori. Oni su odmah helikopterom, oni su na vrijeme sjekli, vadili helikopterom Brejnjeli i toliko su uporno bili pošto imali su lakše djece. Lakše. Ali nisu imali mlađe. Ona je nešto preko 5,5 mjeseci. Samo to i poslali. A bila kao miš, ja sam recimo majka nije vidjela tek 15 dana. Ja sam je vidio odmah, za helikopterom sam ja išao da mi je vidio. I prvom mahu nije gledala očima. Prstići nisu bili izraženi, samo su svi organi bili tu, počeli. A inače imala je kao šaku, a prsta nije imala. Pola grama je, znači